svima, hvala što ste došli na ovo otvorenje osmog vrtića u našem mandatu. Stvarno je ono super, skoro svaki tjedan otvoriti novi dječji vrtić. Mislim da nema grada u Hrvatskoj koji se time može, ne da mislim, nego znam. Nema grada u Hrvatskoj koji se može pohvaliti da će u jednom mjesecu otvoriti 4 nova vrtića. Tako da sam iznimno ponosan zbog toga i evo ono bi na početku pozdravio naše domaćine, poštovanu ravnateljicu Benetu, isto tako sve zaposlenike dječjeg vrtića Poletarac. Pozdravio bi sve predstavnike mjesne samouprave, gradske četvrti Gornja Dubrava, mjesnog odbora, Studentski grad, sve druge kolege iz gradske uprave do gradonačelnicu Dolenec, do gradonačelnika Korlaeta, pročelnike gradskog ureda za obrazovanje gospodina Juroša, gradskog ureda za graditeljstvo, obnovu i izgradnju grada gospodina Gordića, te sve druge evo, zaposlenike i gradske uprave, predstavnike izvođača, projektanata, nadzora, svih. Evo, moram reći, za početak ću ovom početi sa prvom pohvalom izvođača radova. Gdje ste nam vi? Evo, tu ste. Evo, da vas odmah pohvalim, ovo je vrtić u dan izveden u roku. Tako da, hvala na tome u ime gradske uprave, ali još bitnije u ime roditelja djece koji čekaju da se mogu odmah, da se odmah mogu u ponedljak upisati u ovaj novi objekt dječjeg vrtića Poletarac u Studentskom gradu. Evo, kao što sam rekao, treći vrtić ovog mjeseca koji otvaramo, do kraja mjeseca ćemo otvoriti još jedan, onaj najveći, u Sredskom Kraljevcu gdje će preko 200 djece biti u novom objektu u Sredskom Kraljevcu. Do sada smo znači, otvorili Kašinu, Odranski obreš, Selnicu, Ivanju reku, Muganjice, Žitnjak, znači po cijelom gradu. I ovaj vrtić je još jedan korak u našem nastavljanju da svakom djetu u Zagrebu omogućimo upis u gradski dječji vrtić ukoliko to žele i to tamo gdje je to blizu njihovog mjesta stanovanja. Mi sada imamo oko 200 slobodnih mjesta u gradskim dječjim vrtićima, međutim naravno da su ona raspoređena po cijelom gradu i da nisu nužno blizu mjesta stanovanja s obzirom na interes roditelja i djece. I to ćemo upravo sa ovim dječjim vrtićima koje ćemo do kraja ovog mjeseca i do kraja godine i onda još sljedeće godine otvarati ćemo to postići. To nam je jedan od glavnih ciljeva ove gradske uprave i da doista imamo univerzalni pristup za svu djecu u gradu Zagrebu koja želi ići u gradske dječje vrtiće. Znamo isto tako da postoje oni koji žele ići u privatne vrtiće, koji žele ići u vjerske vrtiće koji se subvencioniraju isto tako iz gradskog proračuna. Ono što ovdje će biti, kao što ste čuli, tri nove vrtičke skupine. Radi se o prenamjeni zapravo objekta koji je bio prije zapravo objekt mjesnog odbora, koji je dobio zamjenski svoj objekt za aktivnosti mjesnog odbora. Radi se o iznosu 1,15 milijuna eura, financiranog 30% iz EU fondova, a ostatak oko 70% je financiran iz gradskog proračuna. Imat ćemo 10 novih djelatnika u ovom podličnom objektu, znači cijelo vrijeme ne samo da širimo zgrade, nego širimo i broj zaposlenih u dječjim vrtićima. Već smo govorili na prošlom predsjedu da je preko 600 novih zaposlenika, dodatnih zaposlenika, znači je nekad i odu u mirovinu i tako dalje, nego baš govorimo o neto razlici. Dodatni, znači broj zaposlenih u dječjim vrtića gradskim se povećao za oko 600 u samo godinu dana. I taj trend ćemo nastaviti. Ono što evo smo najavili i mnoge projekte po cijelom gradu, novih gradskih dječjih vrtića. Međutim, rekao bih ovdje, pošto smo u Dubravi, da su u tijeku radovi i na vrtiću u Retkovcu i Trnavi, za koje vjerujemo da će biti završen do kraja godine, tako da ćemo se onda vidjeti još u ovom kvartu na otvaranju novih gradskih dječjih vrtića.